U posljednje 24 sata zabilježeno je 1313 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 15.699. Među njima je 1816 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 191 pacijent, a preminule su 33 osobe. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Zagrebačke županije, na području županije oboljelo je novih 175 osoba. Tijekom jučerašnjeg dana evidentirano je 165 novih osoba s prebivalištem na području Krapinsko-zagorske županije pozitivnih na koronavirus. U istom su razdoblju u Općoj bolnici Zabok i Bolnici hrvatskih veterana preminulo 4 pacijenta sa SARS-CoV-2 infekcijom, od kojih je jedan bio na respiratoru. Nastavlja se put hrvatskih odbojkaških klubova u europskim natjecanjima. Odbojkašice HAOK Mladosti pobjedile su u uzvratnoj utakmici Češki Olim 3:1, te izborile plasman u osminu finala CEF Kupa. Odbojkašice Mladosti pokazale su dominantnu igru, te u dvije utakmice s Olimpom protivnicama prepustile samo jedan set. I u drugoj utakmici kao najbolja igračica istaknula se Dinka Kulić s 27 poena. Jako sam sretna zbog pobjede i prolaska u idući krug, to je veliki uspjeh. Naporno smo se pripremali iz dana u dan, ostavili smo krv, suze i znoj na terenu. Ekstremno sam ponosna na cure, izjavila je igračica HAOK Mladosti Tea Kačić-Bartulović. Odbojkaši Mladosti započeli su europski put u muškom CEF kupu porazom od Montpellier 1:3, te će pobjedu tražiti uzvratu 18. studenog. Odbojkaši Mladosti hrabro su se borili s favoriziranim protivnikom, ali francuska ekipa bila je prejaka. Kulturne rute su relativno nov te nada sve brzo rastući oblik valorizacije kulturne baštine kroz umrežavanje većeg broja dionika na jednom širom području. Raspon koji takve rute mogu pokrivati kreće se od lokalnih i regionalnih okvira preko nacionalnih do internacionalnih ruta, poput onih najpoznatijih koji nose certifikat Vijeća Europe. Ovaj međunarodni okrugli stol pozabavio se pitanjima umrežavanja dionika oko tema koje se tiču predpovijesne baštine na širom europskom prostoru, s posebnim naglaskom na predpovijesne rute koje barem jednim svojim dijelom prolaze kroz područje Republike Hrvatske. Cilj udruge Megalitske rute je povezati najstarije spomenike u Europi kulturnim rutama, koje ne samo da vode do samih megalitskih spomenika, već također ističu mnogostruke značajke okolnog krajolika. Pored prepoznatljivog građevinskog značenja megalita na lokalnoj razini, megaliti su idealni primjeri koji pokazuju proces formiranja zajedničke Europe, kako je Europa osnovana i odrasla, nadasve raširenom idejom koja je dovela do inicijativa i napora da se pokaže snaga zdravog razuma i odlučnosti. Danas možemo govoriti o 35 do 40 tisuća pojedinačnih lokaliteta kao ishod ovog procesa koji opstaju iz neolitičkog razdoblja. Na skupštini stranke Pametno u članstvo i predsjedništvo u ravnopravnom odnosu primljeni su predstavnici stranke s imenom i prezimenom, čime se dogodio čin spajanja ovih sestrinskih stranaka pod novim nazivom Centar. Na izbornoj skupštini članovi su izabrali supredsjednički model vođenja stranke, na čijem će se čelu tako naći Dalija Orešković, Marijana Puljak, Marin Račić i Dario Carev kao supredsjednici Centra. Budući da hrvatski zakoni ne dopuštaju pravnu mogućnost formalnog spajanja dviju stranaka, spajanje se tehnički provodi kao personalna fuzija, na način da se članovi stranke s imenom i prezimenom učlanjuju u Pametno, koje mijenja ime u Centar, pod kojim će se kao jedinim zajedničkim imenom izlaziti na sve sljedeće izbore. Čim se otvori zakonska mogućnost, provest će se i formalno pravni koraci fuzije.